Danas mi smo stijene koje svjedoče o vremenu smrti. Stijene koje stoje i šalju odjek tenkovskih i topovskih grmljavina strašnih. Umobolnih klanja i stradanja, da se ne zaborave i nikad ne ponove. Danas mi smo stijene, danas mi smo spomenici, danas mi smo grobovi. I sutra mi ćemo biti i nećemo dati iskrivljenoj svijesti da živim rijekama zaustavi tok.